domaćice osjećamo se odlično, zato što smo cijeli život na tom nekom plesnom podiju i u centru pažnje, pa evo nakon dugo vremena smo opet u centru pažnje, ali sada u humanitarne svrhe. Jako je lijepo da vidimo i dosta kolega iz plesnog svijeta da su se priključili ovoj akciji, jer inače nismo imale često prilike sudjelovati u nečemu takvome da je organizirao neko iz plesnog svijeta, tako da nam je drago da smo mi sad započeli i nadamo se da će i ostali plesači nastaviti takvu tradiciju jer je jako lijepo. Došli su svi nama dragi ljudi, jako smo zadovoljni odazivom, nadamo se da ćemo i u neko dogledno vrijeme opet tako djelovati kao što smo večeras. Prije svega zahvaljujem svim prijateljima, svim sudionicima, svim uzvanicima koji su danas došli, kao i gradonačelniku koji je došao sa svojim suradnicama i koji su veličali ovu večer. Naravno, svega ovoga ne bi bilo da nije naših dragih plesačica. Mi zahvaljujemo i na toj donaciji koja će biti ostvarena ovim putem i koja će biti upotrijebljena za školski materijal, za školski pribor za našu djecu kada će krenuti u novu školsku godinu, da im bude što ljepše i veselije. Ovo je najbolja stvar poslije druženja uživo koju čovjek može sebi priuštiti. Znači, doživljaj vrhunski, grafika odlična, prva liga. Drago mi je da sam se mogao odazvati ovoj humanitarnoj večeri, ja i moje kolegice s posla u organizaciji naših prvakinja u plesu Hrvatske. Gradonačelnik će se pobrinuti da tijekom 12. mjeseca organiziramo nešto, jednu veliku humanitarnu večer ćemo napraviti ili u Westinu ili Sheratonu pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Zagreba. Svi smo pozvani da činimo dobro i da pomognemo našem dječjem selu SOS u Lekeniku. Večeras se kao domaćica osjećam izvrsno. Drago mi je da možemo pomoći dječici iz SOS sela Hrvatska. I evo, drago nam je da su ljudi odazvali se na naše pozive i da su došli u velikom broju. Bila nam je malo panika, jedna od domaćica nam se razbolila, pa onda smo morali sve dužnosti raspodijeliti na naš 4, a ne na 5, pa je bilo malo nervoze, tenzije, kako će sve ispasti, ali smo jako zadovoljni i sretni. Večera su nam se priključili i muški dijelovi naših parova, to su nam i Damir Horvatinčić i Ištan Varga, koji su oboje bili pobjednici u Plesu sa zvijezdama. Večeras nam je došao i moj partner iz Plesa sa zvijezdama, Đulijano Đanić. Tako da, evo, osim plesa i zabave nas povezuje, ajmo reći, neka vrsta humanosti, ali on je isto organizirao večeru sa porukom u Splitu. Tu sam poslan u Zagrebu i moje drage prijateljice iz emisije Ples sa zvijezdama su napravile ovu hvale vrijednu večeru. Ja bi lud da nisam došao na večeru, bar malo se, ako ništa drugo, podružiti s njima, a usput i učiniti dobru stvar.